I evo nas u Centineri, na Centineri u Banjolama. Plaža gdje se ja kupam od kad sam se rodila. Naravno ove godine neću proći pogledati i ostale, ali ova mi je posebno prirasla srcu. Ima hlada, ima povjetarca, nikada nije mirno, nikada nije sparno i more je uvijek malo hladnije nego drugdje. Putem ispred nas doći ćemo do rta kojeg vidimo tu kroz krošnje, na kojem se nalazi jako lijepi beach bar i naravno koji ima 3 koze koje možete pomaziti. One su jako vesele kad vide ljude. Ako se maknete od njih, čak vas ih zovu da dođete nazad i da se družite s njima. Sami beach bar se nalazi, ajmo reći, na litici, čak se sa tih stijena koje su tamo može skakati dole, kupati, uvijek se lako popnete po stijenama nazad gore. I iznad ove plaže nalazi se 3 hotelčića, to je depandansa, zovu se Luka, Marko i treći je Luana. Do pred nekih 10-15 godina kad god smo dolazili tu bili su razrušeni od rata, a hvala Bogu da su ih obnovili i sad je plažica puno ljepša kad ima movinga ljudi, ali ono što mi je dobro ovdje na ovom konkretnom dijelu gdje su ove kao malene stijene, nikada nije toliko krcato, uđete normalno u vodu, ne gužvate se sa kupačima i možete uživati i lijepo se rashladiti. Malo dole niže se nalazi plaža od kamenčića, od lutaka, pogodno za malu djecu sa puno sadržaja, imate pedaline, vodene sportove, park, naravno neizostavni dio plaže. Tako da imate nabiranje stijene ili lijepu plažicu, ovisi što više volite. Ja ne volim toliko puno ljudi na jednom mjestu pa se kupam na stijenama. I plaža još ide dole u krug. Na onoj kamenitoj plažici, a iznad plažice se nalaze kućice, apartmani za najam, jako lijepo, opet sve u istom stilu. Ovdje su dopušteni auti ispred, ali opet nije razbacano da su različiti bungalovi, nego sve isto, jednako jedan iza drugoga. Ima ih još i gore u šumicu, a isto tako je još jedan hotelčić, Lana Dependance, koji se proteže, koji je dio onih dependansa gore iznad moje plaže, gore iznad moje kućice i Dependance Lana. Idemo dalje uz plažicu. Prema beach baru dole skroz na rtu, beach bar Bunker. Evo, napravili smo krug po plažici, tamo je moja plaža. I sad idemo dalje. Ovdje imamo i 2 peska. Oni čuvaju ručnike.
Evo ga ispred nas na desnu ulaz u šumu. Šumarak iznad plaže, obale. Tu su čiste stijene ko voli dođe kroz šumu dolje, čak jednim dijelom obale. Nisu nešto prestrme, može se kupati, šećete, bacite se u vodu, izađete, možete se sunčati, tako da za svakoga po nešto. Ovdje noć baš i ne bih htjela proći, ali dobro, ajde. Može čak proći auto, znam da se je prije moglo prolaziti autom do bunkera. Sad se dolazi s druge strane, a vidjet ćete zašto se sada više ovuda ne može doći autom. Može se doći do određenog dijela, ali onda se tamo nalazi jedan zid. Još malo šetnje, nije to daleko, ali pošto snimamo etapama izgleda kao da je put dugačak, a zapravo uopće nije. Ugodna šetnja u debelom hladu i uvijek malo puše, tako da za one koji vole šetati kao ja i moja obitelj, ovo je nešto savršeno. I još ide šetnica, to je staza dalje iza bunkera u smjeru Rt Kamenjaka. I evo nas lagano dolazimo do beach bara Bunker na samom rtu preko puta plaže Centinere. I tu se može kupati. A ispred vas, ispod bunkera do kojeg još nismo došli, otvoreno more. Evo idemo do natpisa Beach Bar Bunker. Prije toga ovdje imate od drveta napravljene jako jednostavno ležaljke koji su dio tog beach bara. Uzmete se cugu, dođete ovdje, sunčate se, gledate na pučinu i uživate. Mali parkić i idemo vidjeti gdje su nam koze. Evo ih.
I evo nas kod kozica. Nakon što mi je mobitel pao kod njih, pa mi je teta konobarica izvadila mobitel. Sad idem malo da ih mazim. A, vidi me. Pa di si ti? Ha? Gledaš? Lijepe su, mini su, mali su. Pitome smo skroz, volimo se maziti. Volimo gledat ljude. Pa gdje si ti? Nisi valjda ljubomorna što nju mazim. Dobro, i okrenemo glavu. Gdje je treća gospođa? Mama, baka i kćer. Evo je. A od nas tam vidi su koze. Idemo dalje. Ima jedna poučna staza. I s nje se vidi, ako se ne varam, na onu stranu skroz rt Kamenjak. A, tu smo. Malo o Banjolama. Ima oblik poluotoka, smješteno jugozapadno od zračne linije koja spaja uvalu Kanalić s lukom Volma. Sredinu poluotoka čini dolina Centinera, tamo gdje se ja kupam, to je taj dio gdje su pronađeni ostaci rimskog naselja, u čijem se hladu smjestilo turističko naselje Rupice. Na brežuljku Bumbište, na ulazu same Volme, nađeni su grobovi iz predhistorijskog doba. Imamo uvalu Portić, naselje Glavica, imamo i rimski kamenolom u staciji Rupe ili Rupice, neko mjestašce, a tu su otkriveni i kameni fragmenti kapitela, sarkofaga i neobrađena statua. A imamo i crkvu Djevici Mariji, koja danas pripada župnom uredu Preventure, a u njoj su nađena, na zvoniku je nađena kamena ploča sa 2 dupina u reljefu, posebnost te crkvice Djevice Marije. Beach bar ostaje iza nas i koze, i samo da vam pokažem taj puteljak koji vodi dalje. Možete, ako imate prikladnu obuću, ići šetati dok vam to vaša kondicija dopušta. Ali boravak u prirodi predivan.